Pamtimo ga još iz vremena kviskoteke. Zbog njega su se po prvi put mijenjala pravila u kvizu Tko želi biti milijunaš. Najpoznatiji džoker zovi u Hrvata, modernije rečeno hodajući Google, Mirko Miočić danas lovi u kvizu potjera. Imam ispunjenu želju da odem u SAD. Imam dosta rodbine, prijatelji koji su me zvali i financijski sam više puta bio u mogućnosti da odem to. Nekako se životne okolnosti uvijek poklopile da nisam posjetio New York, iako bih ga izuzetno volio. Eto, to je tako, rekli bismo, onako neka mala žal. Čini mi se nekako, čovjek postaje malo i neodlučniji kad dođem u neke zrele zlatne godine, a inače načelno u životu važno je ipak gledati naprijed. U slučaju Mirka Miočića iz Rtine pokraj Zadra i pogled unatrag pruža zanimljivu perspektivu. Jer riječ je o punokrvnom kvizomanu, osobi fotografskog pamćenja koja u svom životopisu ima upisano više od 50 televizijskih nastupa u kvizovima svih vrsta. Jednako dojmljivi i lik i djelo Mirka Miočića prepoznati su u kultnoj kviskoteci. Meni je, dakle, neprežaljena i nenadmašena kviskoteka. Dakle, iz 80. godina, jer sam bio tada mlad i to su bili prvi kvizovi. I opće mišljenje se vlada da je to do sada na našim prostorima nenadmašen kviz. Ja ga poznajem punih 30 godina od kviskoteke, kada je prvi put jako bio izrešetan. Postojalo je 13 testova koje si morao proći da bi došao u onu skupinu koja je za određenu sezonu bila predviđena za nastup. Na prvom testu, koji je bio test općeg znanja, je on imao jedan od apsolutno najboljih rezultata. Danas poznati lovac u potjeri natjecateljima ipak ne utjeruje strah u kosti. Legenda, pratim ga od stare kviskoteke na ovamo, znači čovjek koji sve zna, kojeg svi zovu, koji je otvoren, ljubazan i skratimo sve zna. Mirko je u svakom slučaju neko kog treba preko puta respektirati i biti na oprezu. To vam je kao u svijetu tenisa kad kažete Jimmy Connors. Mislim da sam sve rekao. Puno utakmica u nogama, puno pobjeda. Čast je izgubiti od njega ako bi čovjek izgubio, ne? Jer to vam niko ne bi zamjerio. Kolega iz ITV-a, kad su došli pogledati cijelu priču i tako dalje, Dale je rekao, između ostalog vidio je izbor lovaca i tako dalje, za njega je rekao fenomenalan izbor, veli. On ima nečeg, kako bi čovjek rekao, strašno dobročudnog i simpatičnog, ali zna na momente i bestijalno. Pa mislim da ne treba nikom objašnjavati. Pozivamo gospodina Mirka Miočića. Najveću popularnost Mirko Miočić stekao je na Milijunašu, ali ne kao natjecatelj, već kao džoker. Zbog prečestog sudjelovanja promijenjena su i međunarodna pravila kviza. Opet ja, oprostite. Nazvao bi gospodina Mirka Miočića, nadam se da... Opet? Eto, opet. Kad se javi Mirko, džoker zovi dobra večer, svi su odmah tako sretni što su ga zvali, znaju da će proći to pitanje. Meni to bilo jako uzbudljivo, jel? On je u jednoj sezoni bio zvan 48 puta. U jednoj sezoni. 48 puta. Od tih 48 puta 43 puta je bio zvan za pitanja ispod 10.
Dakle, do 10. I tu je sve znao. Od preostalih 5 pitanja koja su bila na razini iznad 10. pitanja i tako dalje, je dao 3 pogrešna odgovora od 5. Zbog pogrešnog odgovora, dok je i sam bio natjecatelj, ispao je mnogo prije očekivanog. To je moje pitanje iz mojeg osobnog sudjelovanja na Milijunašu iz 2005. godine. Znači, naše lokalno pitanje, moja mala brzopletost, dekoncentriranost i neznanje. Udruga omiških gusara me često to na to i podsjeti šaljući mi razglednice. Gospodin Mirko Miočić. Jednostavno, banalnosti nisu dobre, jer mu se čini da je to prelagano, pazite, to je, jer očekuje uvijek nešto kompleksnije. U 30 godina natjecanja Mirko Miočić zaradio je oko 1 milijun kuna. No za nekadašnjeg špeditera, ali i godinama nezaposlenog vječnog apsolventa prava, novac je manje važna stvar. Zainteresiranost, radoznalost, želja za znanjem, ono je što ga pokreće. Što ne znate? Prirodno je da ću ja nešto više znati o Beatlesima čovjeka mlađe generacije, tako da će on, vjerujem, više znati o Lady Gagi nego ja, ili Justinu Bieberu, ili Psyju. Iako se trudim danas i tu pohvatati konce, budući da mi je to potrebno zbog moje uloge u kvizu. Pa Mirko je meni totalna pozitiva. Jedino što mi je žao što vrijeme ide i meni, ali i njemu, jer njega jedino vrijeme može malo usporiti, ali ništa drugo. Jel? Uloga lovca u potjeri, kao i politički angažman, na sreću ne najavljuju baš mirnije dane u životu Mirka Miočića iz Rtine kod Zadra. Što kaže ona naša poznata pjesma, i kad ne bude vas bilo, pivat će se pjesme naše, znači ovo mora ostati ovako lijepo i za buduće generacije.